Pozdrav svima. Pozdrav svima. Ja sam Noa Ventura. A ja sam Marija Batačur. Mi smo mali istraživači. U ovoj epizodi ostajemo u Požegi i vodimo vas u novu pustolovinu u kojoj će nam se pridružiti sestrić Neiva i Petra. Požeška gora ima dva grebena, veliki kamen i Sokolovac. Mi smo se odlučili uspeti na brdo Sokolovac, sve do domovinskog križa koji se, zamislite, pali svake noći i svijetli žiteljima našeg grada. Znači, plan je sljedeći. Parkiramo džip podno Kalvarije, gdje nas čekaju sestrić Neiva i Petra. Krećemo u svaranje Sokolovca. Stižemo do Kalvarije koju smo odlučili posjetiti za Uskrs. Nastavljamo fratarskim putem. Sad već lagano postaje napeto. Svako malo naletimo na tablu koje nam daju uvid gdje smo trenutno i mnogo drugih zanimljivih informacija. Wow, Franjukino zvono! U časti spomen Sokolu i Puku, u njegovom gradu i domu i tebi, čovječe, da se možeš pokloniti, pomoliti, promisliti dobro, poželiti pa kratko pozvoniti za Požegu Hrvatsku. I zaputili smo se dalje. Putem sam srela jednog prijatelja. Divni pogledi. Opasne i koprive. Trnje. Stoljetni poklonac Svete Ane na čast majci Majke Božije. Poklonac Svete Ane obnovljen je 1999. godine, a obnovila ga je Matica Hrvatska Požega. Ovo je Anin put, a dolje ima mali izvor. Ali mi ovaj put idemo gore. Evo još jedan predznak, to znači da smo na dobrom putu.
tu. Na nekim dijelovima puta bili smo oprezni. O ne, ova je kata sušena. Put je postajao sve teži i strmi. Napravili smo pauzu. Break, time out, kako god. Okrijepili smo se da imamo snage za dalje.